Već u zadnjoj dekadi aprila počinjemo sa rasađivanjem rasada krastavaca u malim porodičnim plastenicima za sjetvu ili rasađivanje u bašti. Moramo sačekati obično polovinu maja jer temperature strahovito puno osciliraju. Noći su veoma hladne, tako da to nije vrijeme u kojem krastavac može da raste i napreduje. Bilo koju sortu krastavaca da uzgajamo, moramo voditi računa blizu kojeg povrća ga sijemo, odnosno rasađujemo ukoliko proizvodimo rasad. Krastavac i nema nešto snažan korijen u odnosu na nadzemni dio koji raste u obliku loze, odnosno puzavice, zbog čega ga uzgajamo uz potporu. Najčešće je to ovakva mreža koja omogućava mnogo bolje plodonošenje i, što je još važnije, lakšu zaštitu od štetnika i bolesti. Na ovoj gredici je, kao što se vidi, bio mladi luk, odnosno još ga je preostala izvjesna količina koja će se vrlo brzo potrošiti. Krastavac nikada ne sijemo ili rasađujemo iz rasada u blizini tikvica, paradajza, bundeva, krompira ili repe i rotkvica. U plastenicima malim, porodičnim, ponekad je to teško postići. Međutim, bar u globalu možemo i te uslove ispuniti. Nasuprot tome, krastavcima prija blizina bijelog luka, kojeg gotovo nikad ne uzgajam u plasteniku, ali uzgajam boraniju, koja je evo sada u početnoj fazi razvoja, te graška, kupusa, peršuna, zelene salate, celera, a nekada se salatni krastavac uzgajao uz kukuruz, što znači da mu je kukuruz dobar susjed i nije loše zasijati ga pored špalira krastavaca, ako ni zbog čega drugog, da ga zaštiti od vjetra. Inače, krastavac nikada ne sijemo na krompirištu, bez obzira što je to vrlo rastresita zemlja, te na mjestima gdje su prethodne godine bile bundeve, tikvice ili mrkva. Iz prostog razloga što krastavac ima veoma slab korijen i štetnici su uglavnom isti, pa bi takvom sjetvom mogli na neki način ugroziti razvoj krastavaca. Uvijek je u blizini krastavaca dobro zasaditi neku aromatičnu biljku, poput nevena ili lavande, kako bi svojim cvjetovima i aromom privukli insekte radi oprašivanja.